kao edukator i osoba koja prati TED i već surađuje sa TEDom, većom platformom, već dugi niz godina, za mene je TED, ja sam fascinirana zapravo TEDom, jer to je jedan pravi dokaz kako tehnologija može unaprijediti ljudski život. I kad sam dobila poziv da budem dio TEDx obitelji u Zagrebu, i kad sam se upoznala s timom i svaki dan suradnje koji smo imali, me naprosto oduševio, jer vidim da je u Hrvatskoj postoji jedna jezgra koja sasvim legitimno pripada jednoj globalnoj futurističkoj sceni edukatora. Koji, mislim, mi zbilja u našem životu, zbilja nam je jako važno da možemo širiti naše znanja i ideje, jer u određenom trenutku postajete svjesni da je život kratak. A TED je upravo platforma koja nam to omogućava, pogotovo u malim sredinama kao što je Hrvatska. Nadam se da ćemo motivirati sve koji nas dođu slušati na način kako smo mi motivirani, pokazati tu energiju među nama koja postoji.